Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Središnja agencija za financiranje i ugovaranje programa i projekata Europske unije i Hrvatska gospodarska komora potpisali su ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt Obnovljena baština za održivi i pametan razvoj u hiperpovezanom svijetu. Ukupna vrijednost projekta iznosi 6,2 milijuna kuna, od čega će se 4,8 milijuna biti sufinancirano bespovratnim EU sredstvima u okviru natječaja, priprema i provedba integriranih razvojnih programa temeljenih na obnovi kulturne baštine. Inicijativa je potekla od i komore i etnografskog muzeja. Inicijalna ideja je, to često ističemo, da u konačnici u ovom projektu iznjedrimo i kreiramo jednu prostornu, sadržajnu, turističku, funkcionalnu sredinu koja je u centru grada Zagreba, samom centru, jednom od najljepših trgova. Dakle, ovdje je, kao što je rekao kolega, Muzej Bimara, HNK, izuzetno vrijedan prostor i kvalitetan, utemeljeno na etnografskoj, prije svega kulturnoj baštini, ali kao što sam rekao i kulturno, odnosno gospodarstvu Republike Hrvatske. U okviru projekta obnovit će se između ostalog dvorište između zgrade HGK i etnografskog muzeja. Na tom prostoru izgradit će se svojevrsni muzej hrvatskog gospodarstva, uvest će se novi edukacijski program za mlade, te će se otvoriti gornji katovi zgrade HGK za turiste. U sklopu obnove također se planira izgradnja staklenog stropa na vrhu same zgrade, odnosno otvaranje poslovnih i ugostiteljskih objekata u kojima će se posjetiteljima nuditi suveniri i proizvodi hrvatskih proizvođača. Pohvale sve gospodarskoj komori, iako ovo je prvi projekt koji vi imate s nama kao nositelj, kroz dva strateška projekta Ministarstva gospodarstva, gdje ste vi partneri, sudjelujete u tim projektima u iznosu od 120 milijuna kuna, što je za svaku pohvalu, i zapravo vi ste nama sada već u operativnom programu Konkurentnost kohezija stalan zapravo partner, korisnik, i mislimo da ste za primjer svim drugima. Potpisivanje ugovora samo je prva faza projekta, dok u drugoj slijede natječaj vrijedni preko 7 milijuna eura, kroz koje će se objekti i muzej opremiti najmodernijom multimedijalnom opremom kako bi se privuklo što više posjetitelja. Ovo je jedan inovativan projekt koji će u budućnosti zaživjeti u samom centru Zagreba. Ja ga vidim kao zaista turističku atrakciju u narednom razdoblju i svakako se preporučamo kao ministarstvo da i mi održavamo u ovim prostorima u narednom razdoblju naše evente kojih ima isto tako jako puno. A evo, što se tiče komore, u svakom slučaju gospodarsku komoru vidim kao partnera, kao što je kolega Petric već rekao, u odnosu na operativni program Konkurentnost kohezija koji je unutar našeg ministarstva. Vi sa Ministarstvom gospodarstva sudjelujete u puno većim projektima. Ja vas zaista kao ministrica vidim kao partnere u narednom razdoblju i kroz županijske gospodarske komore koje su u svim županijama u Republici Hrvatskoj za daljnji razvoj projekata koji će biti za prije svega razvoj gospodarstva. Riječ je o jednom od najkompliciranijih natječaja do sada, jer projekt ima puno elemenata koji se sufinanciraju iz različitih potpora. Svi dionici su se složili da će se provedbom planiranih radova prostor koji je bio u neadekvatnom stanju dovesti na svjetsku razinu i tako pokazati kako se kultura i gospodarstvo mogu nadopunjavati na obostranu korist.